Dobar dan. Danas pričamo o nečemu što recimo da nije svima omiljena tema. GDPR. Ali pokušat ćemo ga pogledati iz jednog malo drugačijeg kuta. Ne kao obvezu, nego baš kao štit. Konkretno vidjet ćemo kako ugovori o obradi podataka mogu biti i jesu ključan alat za zaštitu zavoda. Evo, mislim da se mnogi mogu prepoznati u ovome, zar ne? GDPR, da, administrativno opterećenje, gomila obrasca, hrpa nekih dodatnih obveza. Taj osjećaj da je to samo još jedna prepreka u poslu je, moramo priznati, dosta čest i, sasvim razumljiv. Upravo tako. Ali što ako smo svi skupa malo promašili poantu? Što ako prava svrha svega toga nije da nas optereti, nego baš suprotno, da nas zaštiti? To je ono što ćemo danas istražiti. Pokazat ćemo kako ti ugovori o kojima pričamo postaju pravi strateški alat, a ne, znate, samo još jedan papir u registratoru. Dobro, da bismo uopće mogli pričati o ugovorima, moramo prvo raščistiti neke osnovne pojmove. Vjerujem da svi stalno čujemo te termine. Voditelj obrade, izvršitelj obrade, pa tko je tu tko? Što to zapravo znači u našem kontekstu? Zapravo je vrlo jednostavno. Voditelj obrade, to smo mi. Zavod. Mi smo ti koji odlučujemo zašto se podaci prikupljaju i kako će se s njima postupati. Znači, mi držimo volan u rukama. A izvršitelj obrade, to je naš vanjski partner. Bilo koja tvrtka koja za nas nešto radi s tim podacima, ali i ovo je ključno, radi to isključivo po našim uputama. A da ne ostane apstraktno, tko su ti izvršitelji u stvarnom životu? Pa to su naši IT-evci koji održavaju sustave. To su tvrtke kod kojih su nam smješteni serveri, znači hosting. Sva ona cloud rješenja koja koristimo. Čak i vanjske firme koje nam pružaju usluge kibernetičke sigurnosti. U principu, bilo tko izvan zavoda, tko da bi obavio svoj posao, mora imati pristup našim bazama podataka. U redu, to je sad puno jasnije. Ali nameće se jedno pitanje. Taj ugovor o obradi podataka, je li to onda samo nekakav aneks, prilog glavnom ugovoru koji se potpiše onako usput, bez previše razmišljanja? To je vjerojatno najveća i najopasnija zabluda i to moramo odmah razjasniti. Taj ugovor, on nije samo formalnost, nije običan prilog i definitivno nije samo još jedan papir za potpis. Gledati ga na taj način znači potpuno promašiti njegovu svrhu. Time on gubi svu svoju snagu. Jer njegova prava svrha je puno dublja. Njegov smisao je da stvori kristalno jasan okvir odgovornosti, da crno na bijelo piše tko je za što zadužen, koje točno sigurnosne mjere se moraju primijeniti i, ono najvažnije, tko odgovara ako nešto pođe po zlu. I to nas sada dovodi do srži problema. Zar ne? Kako točno taj dokument, taj ugovor, u stvarnom svijetu štiti zavod? Kako on postaje naš štit? Hajdemo proći kroz logiku korak po korak. Dakle, imamo zadatak. Naš vanjski partner treba pristup podacima da bi obavio svoj posao. Odmah se pojavljuje rizik, mi, zavod, smo i dalje glavni i odgovorni za te podatke, bez obzira što ih netko drugi gleda. I tu na scenu stupa rješenje, ugovor. Tim ugovorom mi postavljamo pravila igre, propisujemo im što smiju, a što ne smiju, i koje sigurnosne mjere moraju imati. I koji je rezultat svega toga? Rizik je pod kontrolom, a mi imamo pisani dokaz da smo napravili sve što je u našoj moći da zaštitimo podatke. Eto, to je taj pravni štit o kojem pričamo. I to je ono što je u praksi najbitnije. Zamislimo, ne daj Bože, da dođe do nekog sigurnosnog incidenta ili nam dođe nadzor iz Agencije za zaštitu osobnih podataka. Taj ugovor je naš ključni dokaz. On pokazuje da nismo bili nemarni, već da imamo sustavan i odgovoran pristup zaštiti podataka. To je dokument koji govori, evo, poduzeli smo sve razumne korake. Dobro, ali da ne bi bilo zabune, znači li to da mi potpisašemo taj ugovor i onda smo, što se kaže, oprali ruke, prebacujemo li svu odgovornost na tog partnera? Apsolutno ne. I to je kritično važno za razumjeti. Odgovornost se ne može samo tako prebaciti. Ona se jasno razgraničava, podijeli. Kao što vidimo, mi kao zavod određujemo svrhu i definiramo pravila. Naš partner, izvršitelj, mora postupati po tim pravilima i primijeniti mjere koje smo tražili. Mi zadržavamo onu konačnu glavnu odgovornost, ali partner odgovara za svoj dio. I ako dođe do problema, ugovor nam pomaže da točno utvrdimo tko je napravio propust.
I tu se priča neizbježno seli s papira u digitalni svijet, jer zaštita podataka danas više nije samo pitanje prava i ugovora, ona je direktno vezana za tehničke i organizacijske mjere. Pričamo o enkripciji, o tome tko i kako može pristupiti podacima, o zaštiti od hakera. Tako je. I zato dobri ugovori o obradi podataka uvijek sadrže i dio o sigurnosnim mjerama. Ali tema kibernetičke sigurnosti je ogromna i previše važna da je samo usput spomenemo. Zato ćemo je posvetiti cijeli jedan zaseban prilog gdje ćemo ući dublje u konkretne praktične primjere. U redu. Mislim da smo sad zaokružili ovu priču. Ako bismo morali izvući jednu ključnu poruku iz svega ovoga, što bi to bilo? Ključna poruka je promjena načina na koji gledamo na taj dokument. Dakle, ugovor o obradi podataka nije administrativna gnjavaža, nije formalnost. On je strateški alat. To je alat kojim mi kao zavod aktivno upravljamo rizicima, postavljamo pravila igre i na kraju krajeva štitimo i zavod i naše zaposlenike i naravno sve one ljude čije podatke obrađujemo. To je sjajan sažetak. Znači, sada nam je jasno zašto je ovo važno. Ali prirodno se postavlja i sljedeće pitanje, kako? Kako sve ovo primijeniti u praksi? Koji su točno koraci? E pa, upravo će to biti tema našeg idućeg susreta. Provešćemo sve kroz konkretne korake u praksi, od onog prvog temeljnog koraka, evidencije obrade, pa sve do sklapanja kvalitetnog ugovora. I objasnit ćemo zašto je taj redoslijed toliko bitan. Hvala svima na pažnji.